Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeću temu. U Krapini je održana konferencija za medije na temu aktivnosti Zagorske razvojne agencije u 2020. godini. Na konferenciji održanoj u Krapini predstavljen je pregled aktivnosti Zagorske razvojne agencije za prošlu godinu kao i planovi za ovu godinu. Od 2018. godine do danas Zara je osmislila, provela i nadzirala 236 projekata vrijednih 1,18 milijardi kuna. Na konferenciji održanoj u poslovno-tehnološkom inkubatoru u Krapini, zamjenica ravnateljice Zagorske razvojne agencije Helena Matuša predstavila je tri razvojne vertikale Zare od njenog početka 2018. godine. Prva vertikala odnosi se na pripremu i provedbu EU projekata i projekata koji se financiraju nacionalnim sredstvima. Druga razvojna vertikala odnosi se na strateško planiranje Krapinsko-zagorske županije, a treća vertikala odnosi se na interni razvoj ljudskih kapaciteta kako bismo postali inovativni partner. Što se tiče pripreme projekata, tijekom 2020. godine Zagorska razvojna agencija pripremila je projekata u vrijednosti preko 80 milijuna kuna, ukupno 67 projekata za različite programe. Što se tiče provedbe projekata koji su financirani sredstvima Europske unije, ukupno smo tijekom 2020. godine pratili 38 projekata vrijednosti preko 216 milijuna kuna. Ono što je bitno za naglasiti da osim što pružamo usluge praćenja projekata za Krapinsko-zagorsku županiju, županijske institucije, gradove, općine i različite udruge s područja županije, Zagorska razvojna agencija je i nositelj ili partner u nekim od projekata koji se financiraju sredstvima Europske unije. Zara je tijekom 2020. godine bila nositelj nekoliko važnih projekata, poput Ride and Bike i Uživam tradiciju. Tako da smo tijekom 2020. godine bili i nositelj projekta Ride and Bike koji se financira kroz program Slovenija Hrvatska, također i projekt Uživam tradiciju koji je završio 2020. godine. Vrlo važan projekt za Zagorsku razvojnu agenciju je Znanjem za europsko zajedništvo, putem kojeg se Zagorska razvojna agencija i financira u preko 85%. Zatim projekt Enter, kojemu je također bila nositelj Zagorska razvojna agencija, koji je bio usmjeren na jačanje tržišta rada same županije, te kao partneri djelujemo u projektima Zagorje abeceda prirode i Business Angel Impact Fund. Zara je sudjelovala u koordiniranju strategijom razvoja Krapinsko-zagorske županije te u izradi dva važna dokumenta. Što se tiče sustava strateškog planiranja, tijekom 2020. godine i dalje smo koordinirali važeću strategiju razvoja Krapinsko-zagorske županije i obavljali poslove regionalnog koordinatora. Započete su intenzivirane aktivnosti na izradi plana razvoja Krapinsko-zagorske županije kao glavnog strateškog dokumenta za sljedeće sedmogodišnje razdoblje. Također smo i sudjelovali i pokrenuli izradu dva vrlo važna sektorska dokumenta. Jedan je strategija digitalizacije Krapinsko-zagorske županije te strategija razvoja ljudskih potencijala Krapinsko-zagorske županije. Župan Kolar zadovoljan je brojem projekata ostvarenih kroz prošle tri godine, jer oni upravo ukazuju na konstantnost rada agencije. Manji broj natječaja je zapravo jedini faktor koji je utjecao na manji broj projekata, s time da smo u 2020. godini radili strateške dokumente koje je Helena nazvala, ali ovdje se vidi po ome 18, 19, 20, 21 kako zapravo pratimo financijsku omotnicu, kako pratimo ono što radi država i kako radimo strateške projekte kontinuirano. Znači ovdje se ništa ne događa slučajno. Ovdje sve što se događa, događa se strogo planski, jel? Sa jednom jasnom vizijom i rada razvojne agencije, a kroz rad razvojne agencije i viziju razvoja Krapinsko-zagorske županije. Razvojna agencija u velikoj mjeri potiče razvoj urbanog i ruralnog razvoja županije, a sudjeluje kao dionik u izradi strategije urbane aglomeracije grada Zagreba. Sudjelujemo kao glavni dionik u izradi strategije urbane aglomeracije grada Zagreba,
te smo uspostavili mrežu lokalnih koordinatora, dakle u svakoj jedinici lokalne samouprave sudjelujemo i partnerski pristupamo prema imenovanim osobama koje se bave strateškim planiranjem na razini jedinica lokalne samouprave. Također smo i tajništvo Partnerskog vijeća za tržište rada. Vodimo tematsku skupinu za cjeloživotno učenje pri Savezu Alpe Jadran, te smo član Europskog udruženja razvojnih agencija. Ono što je bitno za naglasiti da smo u prosincu 2020. godine ostvarili, odnosno produljili status regionalnog koordinatora, odnosno certificirani smo za obavljanje ovih poslova od strane Ministarstva regionalnog razvoja. Župan je istaknuo svoje zadovoljstvo radom Zare, te naglasio važnost njenih usluga za udruge, općine i gradove sa područja županije koji ih koriste. Mogu ovdje reći da smo stvorili top razvojnu agenciju i to nije samo moje subjektivno mišljenje, nego to je objektivno mišljenje svih partnera, svih dionika koji s nama rade na izradi i provedbi europskih projekata, svih gradova i općina i udruga sa područja Krapinsko-zagorske županije koji koriste usluge naše razvojne agencije, ili kao što je rekla i Helena, naša razvojna agencija se financira samo iz dva izvora, iz europskih sredstava i proračuna Krapinsko-zagorske županije. I tu se pokazalo koliko je županija bitna kroz svoje institucije za razvoj općina i gradova na našem području, a pogotovo malih općina i gradova koje nemaju ljudskih kapaciteta kako bi mogli pripremiti europske projekte, aplicirati europske projekte i nakon toga ih pratiti do konačnog njihovog završetka. Zara je osmislila, provela i nadzirala ukupno 236 projekata tijekom 3 godine svojega rada. Projekti koje je osmislila, provela, nadzirala razvojna agencija Zara Krapinsko-zagorske županije od 2018. do 2020. godine 236 projekata vrijednosti 1,185 milijuna. U pripremi od toga 15, prijavljeno 66, odbijeno ih je 38, u provedbi 64 i realizirano 44. To su odlični pokazatelji. Projekti Krapinsko-zagorske županije ih je same županije 25. Projekti naših institucija i udruga gdje je Krapinsko-zagorska županija partner još 79, a projekti gradova i općina 132, ako imamo 32 jedinice lokalne samouprave, ako to podijelimo, onda je to prosječno 4 po općini ili gradu, iako naravno ima općine i gradova koje imaju 6-7 projekata, ima onih koji imaju 2 projekta. Zara će voditi razvoj Krapinsko-zagorske županije i u razdoblju trajanja naredne financijske omotnice od 2021. do 2027. godine. Imamo u razvojnoj agenciji jedan skup mladih, obrazovnih, ambicioznih ljudi puni znanja, volje i energije koji mogu i hoće voditi razvoj Krapinsko-zagorske županije u sljedećem razdoblju. Ograničit ćemo se na financijsku novu omotnicu 21-27 plus 3, znači do 2030. godine, kad je i napravljen i plan razvoja Republike Hrvatske, a isto tako i naš strateški dokumenat plan razvoja Krapinsko-zagorske županije, koji je još uvijek u izradi sa našim partnerima. Mi smo ga bili već spremni i završiti, ali s obzirom da kasni na nacionalnoj razini, onda smo mi morali malo prikočiti i pričekati završni dokumenat da onda samo uskladimo još neke finese. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.